roditelji će uskoro novorođenče moći prijaviti putem interneta. Prema najavama iz Ministarstva uprave, potkraj godine zaživjeće projekt e-novorođenče. Vukovarsko-srijemska pomaže Zadarskoj županiji, poslano im 30 isušivača vlage. Na sirovinskom području županske sladorane upriličen dan polja šećerne repe, naglašeno kako je za očuvanje industrije šećera potrebno podignuti broj hektara pod šećernom repom. Spušten zastor 52. Vinkovačkih jeseni, iza nas je 10 dana bogatog programa, pred organizacijskim odborom već su pripreme za 53. jeseni. Dobar vam večer, cijenjeni gledatelji, počinje Dnevnik. Ministar financija Zdravko Marić u emisiji Hrvatskog radija najavio je izmjene kod oporezivanja automobila. Bio je to današnjeg pregleda vijesti. Prosječna starost automobila u Hrvatskoj je 12,5 godina. Rezultat je to poglavito recesije. Vozni park je zastario, 3/4 vlasnika automobila ne plaća porez na cestovna motorna vozila, što znači da su im automobili stariji od 10 godina. I to želimo promijeniti. Za sad nije predviđen takozvani zeleni porez, ali moramo početi voditi računa o tome, jer pojedinci su postali relevantni na domaćim i svjetskim tržištima, izjavio je ministar Zdravko Marić. Hrvatski sabor ovo tjedno zasjedanje počinje sutra kada će raspravljati o nekoliko izvješća Državnog ureda za reviziju. Među njima su i izvješća o financijskoj reviziji političkih stranaka te učinkovitosti nabave i pravilnosti korištenja službenih državnih automobila. Roditelji će uskoro novorođenče moći prijaviti putem interneta. Prema najavama iz Ministarstva uprave, potkraj godine zaživjet će projekt e-novorođenče koji će novopečenim roditeljima uštedjeti najmanje tjedan dana borbe s birokracijom. Točnije, sada roditelji moraju obići čak 6 do 7 adresa kako bi obavili potrebnu proceduru. Umjesto čekanja u redovima, projekt e-novorođenče u sklopu projekta e-građanin omogućit će prijavu djeteta od kuće. Da bi mogli koristiti usluge sustava e-građanin, roditeljima je potrebna nova osobna iskaznica, a cijeli proces prijave ne bi trebao trajati dulje od pola sata, kažu u ministarstvu. Iz Vukovarsko-srijemske županije upućena je pomoć Zadarskoj županiji s naglaskom na gradove Zadar i Nin, čiji su dijelovi pogođeni olujnim nevremenom i velikim poplavama. Navodi se kako je župan Zadarske županije Božidar Lungin uputio zahtjev za pomoć Vukovarsko-srijemskom županu Boži Galiću i to u obliku isušivača vlage. Svjestan velikih šteta koje je pretrpjela Zadarska županija, župan Galić izdao je nalog Društvu Crvenog križa Vukovarsko-srijemske županije za upućivanje pomoći Zadarskoj županiji i hitnu pripremu 30 isušivača vlage. Društvo Crvenog križa Vukovarsko-srijemske županije u koordinaciji sa Stožerom civilne zaštite obavilo je naložene pripremne radnje iz područja gradova Vinkovaca i Županje, pripremilo isušivače koji su upućeni u Zadar, stoji to u priopćenju iz Vukovarsko-srijemske županije. U pogonima županske sladorane ove 71. kampanje šećerne repe prerađeno će biti 470.000 tona slatkog korijena. Analize koje su napravljene ukazuju da će digestija biti iznad prosječna i da će se kretati oko 17%. Time, uvjereni su sladoranini stručnjaci, kompenzirat će se očekivano smanjenje prinosa. Dani polja šećerne repe, kojima je uz menadžment virogrubacije i proizvođače nazočio i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić, bili su prigode da se progovori o proizvodnji kraljice ratarskih kultura i u konačnici šećeru kao krajnjem proizvodu kojega bi ove godine u Europi trebalo biti proizvedeno oko 21 milijun tona. Iako kiše nije bilo ni za lijek, što se itekako odrazilo na pojedinim lokacijama sirovinskog područja županjske sladorane, pred kampanjske analize i prvi rezultati prerade slatkoga korijena upućuju na to da će i ova proizvodna godina ipak biti iznad prosječna.
Ovo je repa dosta, dosta dobra, ali ovo je za očekivati jedan solidan prinos od prilike 7 vagona po hektaru. Proizvodnja šećera po hektaru na nekim mjestima mogla bi biti i veća nego što je bila prošle godine. Ovo bi mogla biti jedna godina sa, možemo reći, rekordnim iznosima digestije i sadržaja šećera koji bi trebali kompenzirati ovo smanjenje prinosa koje imamo uslijed nedostatka oborina, odnosno suše. Na sirovinskom području sladorane proljetos je slatkim korijenom zasijano 7800 hektara. Proizvodnja je zasnovana na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima i prerađuje se isključivo domaća repa. Vaso Bura, kraljici ratarskih kultura, vjeran je čak 5 desetljeća. Zna se cijena, zna se otkup, zna se sve. Oni nas pomažu, kreditiraju i tako da mi to prihvaćamo. Krajem rujna ukidaju se kvota, a to će značiti da 1. listopada više nema nikakvih ograničenja za proizvodnju šećera. Moramo ići u bitku za što veće proizvodne rezultate kako bi bili konkurentni s te strane, a s druge strane možda je to pozitivno što nam se otvaraju ova bliska tržišta Bosne i Hercegovine, Makedonije i okolnih zemalja gdje možemo sada izvoziti šećer. I napomenuo bih da je šećer zapravo naš najjači izvozni proizvod i da je ovo proizvodnja koja je apsolutno organizirana, znamo cijenu godinu dana unaprijed, puna potpora kroz tehnologiju, kroz znanje i prijenos znanja i mislim da je ovo, kad govorimo općenito, u cijelom sustavu poljoprivrede možda i najorganiziranija i najkvalitetnija proizvodnja. Ove godine u Europi se očekuje proizvodnja od 21 milijun tona šećera. U odnosu na potrošnju od 16,5 milijuna tona, Europa će nakon 2006. godine po prvi puta imati 4 milijuna tona za izvoz. Utakmica će biti teška, žestoka. Cijene šećera očekujemo da će poprilično pasti, jer je veliki pritisak količina, pogotovo iz Francuske, Nizozemske, Njemačke, Poljske. Ali evo, nadam se da zahvaljujući našim kooperantima koji su u proteklih 15 godina sigurno pojačali svoju konkurentnost, da ćemo i mi biti konkurentni. Jednako kao što su kada je riječ o opremljenosti obje tvornice i ova u Županji i u Virovitici na razini onih evropskih, pa čak i bolje. Budućnost je i nadalje maksimalno ulaganje u polje, ali i u proizvođače. Mislim da možemo uz daljnje ulaganje u sustave navodnjavanja, što je za repu iznimno bitno, uz potpore koje možemo dobiti iz programa ruralnog razvoja, uz daljnje naravno ulaganje u povećanje kvalitete same šećerne repe kroz znanost koja je ovdje iznimno jaka, možemo postići veće prinose, veći sadržaj šećera u repi, biti konkurentniji i na kraju krajeva bolje prodati svoj konačni proizvod, to je šećer. U poslovodstvu Viro grupacije drže da je zajednički nastup na tržištu sve tri tvornice šećera i eventualno spajanje također jedno od rješenja. Ja mislim da je to jedini pravi put i sigurno da što se tiče same kalkulacije, proizvodnje, da je bolje da smo sve tri tvornice na jednom mjestu nego da smo rascjepkani. Jer mislim da to garantira opstojnost proizvodnje šećera u Republici Hrvatskoj. Ove godine dvije tvornice, ova u Županji i ona u Virovitici, trebale bi proizvesti oko 900 tisuća tona šećera. U kampanji u Županji u Stalne angažirano je 110 sezonskih djelatnika. Bijeli dim iz pogona vijorit će se do prosinca kada se očekuje završetak ovogodišnje 71. prerade slatkoga korijena. A ministar Tomislav Tolušić u Županji komentirao je i obeštećenje proizvođača zbog suše i istaknuo kako se ne može očekivati da će država pokriti troškove. Istaknuo je da se takvi problemi mogu rješavati kroz police osiguranja koje Ministarstvo poljoprivrede financira kroz program ruralnog razvoja. To je jedini način koji proizvođačima jamči sigurnost, utvrdio je Tolušić. Država daje za svaku policu minimalno 65% iznosa te police. Ministar je rekao i kako se to sada rješavalo sporo i da je bilo grešaka čak i u Ministarstvu poljoprivrede. Promijenili smo procedure, novi natječaj koji će izaći za osiguranje kad ove stare riješimo, koji traju nažalost, evo, bit će oko 8 mjeseci. Novi će trajati, znači, od završetka natječaja do odluke o sufinanciranju 45 dana i to će zadovoljiti naše poljoprivrednike. Završena je najveća manifestacija tradicijske kulture, najveća kako se ovih dana moglo čuti čak i na razini Europske unije. Nakon trećeg dijela državne smotre hrvatskog izvornog folklora 52. Vinkovačke jeseni upriličeno je svečano zatvaranje, a nakon toga Vinkovčani i njihovi gosti od ove manifestacije oprostili su se uz koncert
najboljih hrvatskih tamburaša. 52. Vinkovačke jeseni zatvorene su, kako i priliči uz pjesmu i ples Kudova, trećeg i posljednjeg dijela državne smotre izvornog hrvatskog folklora. Ispratili su starim običajem članovi Kuda Šokadija i Starih Mikanovaca momka u vojsku, a 52. Vinkovačke jeseni ispratio je vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Zahvala svima koji su sudjelovali, vama koji ste sve to popratili. I evo, nadam se, vidjet ću kasnije po pjesmu kakve su bile vinkovačke, najbolje ćete to vi reći, ali do godine se vidimo, vjerujem, u još ljepšim i još boljim vinkovačkim jesenima. Evo, ovim činom i zatvaramo vinkovačke jeseni i živimo do 53. Sudeći prema pljesku, 52. Vinkovačke jeseni nisu zakazale. Baš kao niti članovi udruge Slama iz Osijeka, koji su se i ove godine na sebi specifičan način oprostili od najveće kulturne manifestacije u gradu na Bosutu, vatrenim igrokazom. Na kraju kojeg je zapaljena slamnata skulptura u Bosutu ove godine u obliku ptice. Posljednju večer vinkovačkih jeseni začinio je na koncu nastup najboljih hrvatskih tamburaša, okupivši velik broj publike koja nije propustila priliku posljednju večer uživati u šokačkoj pjesmi. Nakon 10 dana bogatog programa u okviru kojega je na nekoliko lokacija u cijelom gradu održano 60 priredbi 52. Vinkovačke jeseni, vidjeli smo, spustile su svoje zastore. Grad je tijekom glavnog vikenda manifestacije prema procjenama posjetilo više od 100.000 ljudi, a zadovoljstvo odrađenim iskazali su i organizatori. Pregled cijele ove, čini se, uspješne priče pripremila je Jasenka Kordić. Vinkovci su proteklih 10 dana živjeli punim plućima, jer nikad grad nije tako živ kao za trajanja vinkovačkih jeseni, ove godine 52. u nizu. Krenulo je tradicionalno servenice s vinkovačkim šokačkim rodovima. Mi smo Hrvati, katolici, šokci, odavnina ovdje i to nam je ponos i dika. Večer šokačkih rodova uvertiraju u početak vinkovačkih jeseni i otvorenje folklornih večeri, najposjećenije temeljne podmanifestacije stare koliko i same jeseni. Želim ustrajnost, upornost, želim da svjedočimo sebe, želim da svjedočimo svoju zavičajnost, što bi rekli utrasi nabrijanu zavičajnost, veselo. A ustrajnost i upornost u svjedočenju svoje zavičajnosti i ljubavi prema tradiciji na ovogodišnjim je folklornim večerima pokazalo 60 kudova iz cijele županije. Oni koji nisu uživali u glavnom šatoru na nastupima folkloraša imali su prilike uživati u bogatoj jednoj gastro ponudi po cijelom gradu, počevši od slavonskog sokaka, gdje su brojni proizvođači nudili raznovrsne proizvode, uzmio mirise slavonskih specijaliteta i zvuke tamburaša sa sokaka, koji bi u noćnim satima zamijenili koncerti hrvatskih glazbenih zvijezda u glavnom šatoru, s kojima je publika pjevala u glas. Srce ovih ljudi je nekako slično srcu dalmatinskih ljudi. Oni vole se smijat, vole se radovat, gostoljubivi su, vole pit vino. To je nekako vrlo, vrlo slično podneblje, samo što ovdje nema mora. Ali ima svega drugog, pa tako i spomenutog dobrog vina, jer je ruta bogatog programa ove godine od slavonskog sokaka produžena sve do središta Vinkovaca i Vinskog grada, jedna od novina ovogodišnjih jeseni. Posjetitelji mogu doći bez plaćanja ulaznice, iskušati vina na način da se konzumacija plaća, s time da se vina prodaju po proizvođačkim cijenama. Sve su potpunili i slovenski pivari, a vrhunac jedna bilo je dakako svečano otvorenje 52. Vinkovačkih jeseni održano na starom mjestu u Vinkovačkoj pješačkoj zoni podno opjevane lampe. Ljepotu naše pitome slavonske ravnice okrunila je ova manifestacija koja svojim optimizmom i nenadmešanom ljepotom
uvijek iznova donese radost u srca kako sudionika kojih je ove godine gotovo 10.000, tako vjerujem i vas koji ste večeras ovdje. U svečano otvorenje najposjećenije priredbe jeseni kao i uvijek bile su dječji mimohodi mimohod odraslih folkloraša tjedan poslije u završnom vikendu, kad je ulicama grada prodefiliralo gotovo 4.000 sudionika iz hrvatske dijaspore. Dolazimo iz Bačkog Monoštora, Vojvodina. Kao i bogatstvo ruha prikazano na državnoj smotri folklora, također tradicionalnoj priredbi jeseni. Valja spomenuti to da je u okviru 52. Vinkovačkih jeseni održano više od 60 raznih priredbi, kako temeljnih, tako i onih popratnih. Uključilo je su šaroliko društvo, zvijezda Star Wars serijala, hip-hopera i grafitera koji su grad pohodili u okviru urbanih jeseni, pa do etno revije, izložbi i predavanja u Gradskom muzeju, ali prvog mini maratona lađi u Vinkovcima. Ovo je jedna nagrada Vinkovačkih lađara sugrađanima i sugrađankama, tako da smo uz ove naše folklorne 40-50 godišnje manifestacije dali nešto novoga. Biće nam drago da nam sugrađani budu zadovoljni. Budući da organizatori posljednjih godina sve veći značaj daju gospodarskoj promociji, u Vinkovcima je održana i prva gospodarska konferencija Business Day. Među raznovrsnim predavanjima i predavačima bila je ministrica Gabriela Žalac. Meni nije cilj da mi 2,5 milijarde eura iz EU fondova na području 5 slavonskih županija potrošimo. Meni je interes da mi promijenimo sliku gospodarstva. Što čelništvo grada, pojačavajući opseg događanja i ponude, nastoji kroz Vinkovačke jeseni. Prema prvim procjenama Vinkovce je posjetilo više od 100.000 ljudi. Cure s našim momci otišle su iz grada na Bosutu, zvuk tamburice utihnuo, a narodna ruha vraćena su u ormare do neke sljedeće manifestacije i novih 53. Vinkovačkih jeseni. Vinkovčani su tako nakon proteklog vikenda pomalo osjetni, ali uglavnom umorni, a vidjet ćemo što su radili županci svečanim mimohodom, mislim slavljem, pokaznom vježbom i svečanom sjednicom. Županski vatrogasci obilježili su 130 godina od osnutka njihova dobrovoljnog vatrogasnog društva. Proslavi su nazočili njihovi kolege iz brojnih vatrogasnih društava. Inače, DVD Županja, dobitnik je Srebrnog grba grada Županje, kojim im je povodom dana grada dodijeljen za kontinuirano obavljanje djelatnosti i postizanje rezultata koji doprinose boljitku grada. Ponosno stojeći jedni pored drugih na svečanom misnom slavlju crkvi na otvorenom župe mučeništva Svetog Ivana Krstitelja, odaslali su županski vatrogasci svoje molitve i svom zaštitniku Svetom Florijanu. Povezali su ga s vatrogascima iz toga razloga jer je on svojom vjerom u Isusa Krista uspio ugasiti plamen te lomače. Oni su se uplašili njegove vjere. Pa evo, do dan danas on ostaje evo, jedna poveznica sa vatrogascima širom svijeta, gdje su ga oni izabrali upravo za svojega zagovornika. A zagovornik je Sveti Florijan županskih vatrogasaca 130 godina, jer upravo toliko i postoje. Čast mi je biti predsjednik u ovom trenutku DVD-a Županja koji slavi 130 godina. 130 godina ipak nije malo. Prema dostupnim zapisima, vatrogasno društvo Županje organizirano je nakon što je tvornica Tanina i Bačvić, čiji su vlasnici bili Englezi, u požaru pretrpjela značajnu materijalnu štetu. Po njihovoj ideji osnovano je prvo udruženje za gašenje požara. 1887. je osnovano dobrovoljno vatrogasno društvo. Poslije toga je krenulo, jer to su bili ti požari, to je bilo sjeća ovdje tih naših slavonskih hrastova i dogodio se taj požar i tadašnji vlasnici tvornice su odlučili da se osnuje dobrovoljno vatrogasno društvo. 130 godina poslije s ljudstvom ne stoje loše, no s tehnikom bi kažu moglo i bolje. Imamo znači 24 vatrogasca koja su opremljena s liječničkim pregledima, ispunjavaju se zakonske norme. Vozila imamo jedno novo vatrogasno vozilo, imamo kombi vozilo, to je sve u ispravnom stanju. Dalje imamo malo teže s tim fapovima, tom tehnikom, ali Bože moj dragi, idemo težiti k boljem. Suradnju s lokalnom samoupravom pohvaljuju, što su istaknuli i na svečanoj sjednici održanoj u pastoralno-kulturnom središtu Blaženog Alojzija Stepinca, na kojoj su dodijelili zahvalnice za suradnju, ali i priznanja najzaslužnijim vatrogascima. Da njihov trud i rad zajednica prepoznaje, dokaz je i Srebrni grb, kojim je povodom Dana grada dodijeljen za kontinuirano obavljanje djelatnosti i postizanje rezultata koji doprinose boljitku grada Županje. I stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Do sutra, doviđenja.